prvim toplim danima punat na otoku Krku postaje odredište mnogih koji žele uživati u wakeboardu. Sve je ovdje od rampe za start do borda prilagođeno i za osobe s invaliditetom. Prvi tjedan u lipnju već više od 10 godina ovdje treniraju, natječu se i održavaju školu bordanja. Kod nas je potekla ideja kad smo vidjeli ovaj sport da bi mogli mi taj bord s kojim bordaju zdravi ljudi, da bi ga mogli prilagoditi da i osobe s invaliditetom mogu se priključiti ovom sportu. U začetku trojica su optimista bila uvjerena da to mogu savladati i tako pomaknuti vlastite granice. Nakon njih ovaj su sport na svoju listu hobija uvrstile mnogobrojne osobe s invaliditetom. Imamo puno tih disciplina, jedna između njih je i skijanje na vodi i ljudi koji dolaze ovamo stvarno imaju onda bolju psihofizičku kondiciju. Mnogi su gotovo profesionalci u ovom sportu. Manu iz Francuske je svjetski prvak u bordanju za invalide i redoviti posjetitelj punta. I like Croatia and... Volim Hrvatsku i sve predivno. Dolazim kad god mogu. Wakeboard je moj hobi, ali u mjesto je odlično za bordanje, ovaj ambijent i sve ostalo. Natjecanje je otvoreno za sve, a jedini uvjet je dati maksimum od sebe. Ja im se iskreno divim i svakog dana ispočetka. Ljudi su puni energije, ne traže nikakvu pomoć. Zapravo se s njima morate sprijateljiti da bi vam dozvolili da im pomognu. Takvi su ovi dečki, odvažni i uporni do srži. Najveća su potpora jedni drugima, a toga u ovoj velikoj obitelji nikad ne nedostaje. Tako da stvarno sam, tako sam zadovoljan. Jednostavno ne mogu da verujem da to možemo, ipak smo mi u kolicima, ne možemo da hodamo, a da skijamo na vodi. To mi je nešto wow, fenomenalno. Dugogodišnja suradnja slovenskih i hrvatskih paraplegičara stvorila je mnogobrojna iznimna prijateljstva, učvršćena zajedničkim naporima u sladavanju fizičkih ograničenja. Ja mislim da bilo šta što se dešava, gdje su osobe s invaliditetom uključene u, da li je to bio sport, da li je to bio svakodnevni život, da li je to bio posao, gdje god su oni uključeni da se osjećaju ravnopravno, za njih jako puno znači, za njihovo samopouzdanje i za povratak u život među normalne tokove. Oni skijaju, jedre, bordaju, igraju košarku i sudjeluju u toliko aktivnosti da im mnogi mogu pozavidjeti. Nama je ideja na kraju, kako ljudi dolaze tu godinama, da mi u biti ovdje napravimo jedan centar zbivanja na moru za osobe s invaliditetom. Pa smo tu onda priključili i ostale sportove, tako imamo košarku jedan dan, onda imamo prvu barku u Hrvatskoj koja je prilagođena za osobe s invaliditetom. Imamo jednu jedrilicu ovdje koja ćemo do godine ćemo probati otvoriti i školu jedanja za osobe s invaliditetom i tako, gradimo jednu priču. I kada ih vidite kako bordaju, ni na trenutak ne pomislite da je riječ o ljudima u kolicima. Oni razbijaju predrasude i stvaraju temelje za drugačije međuljudske odnose. Svakodnevno pomiču granice u svakom smislu. Vrijedno divljenja.